Sura 62. Al-Gumu'a, petak. Spuštena u Medini, 11 ajeta. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Ono što je na nebesima i ono što je na zemlji hvali Allaha, vladara, svetoga, silnoga, mudroga. On je neukima poslao poslanika, jednog između njih, da im ajete njegove kazuje i da ih očisti i da ih knjizi i mudrosti nauči, jer su prije bili u očitoj zabludi, i drugima koji im se još nisu priključili. On je silni i mudri. To je Allahova milost koju On daje onome kome hoće, a u Allaha je milost velika. Oni kojima je naređeno da prema Tevratu postupaju, pa ne postupaju, slični su magarcu koji knjige nosi. O, kako su loši oni koji poriču Allahove ajete! A Allah neće ukazati na pravi put narodu koji neće da vjeruje. Reci, o Jevreji, ako tvrdite da ste vi od ljudi jedini Allahovi miljenici, onda smrt poželite, ako istinu govorite. A zbog onoga što ruke njihove čine, neće je nikad poželjeti. Allah dobro zna nevjernike. Reci, smrt od koje bježite zaista će vas stići. Zatim ćete onome koji poznaje i nevidljivi i vidljivi svijet vraćeni biti, i On će vas o onome što ste radili obavijestiti. O vjernici, kada se u petak na molitvu pozove, kupoprodaju ostavite i pođite molitvu obaviti. To vam je bolje, neka znate. A kad se molitva obavi, onda se po zemlji raziđite i Allahovu blagodat tražite i Allaha mnogo spominjite da biste postigli što želite. Ali kad oni kakvu robu trgovačku ili veselje ugledaju, pohrle mu i tebe ostave sama da stojiš. Reci, ono što je u Allaha bolje je i od veselja i od trgovine, a Allah najbolju opskrbu daje.